Lijep pozdrav! Članovi i nositelji OPG-ova pošteđeni su plaćanja visokih doprinosa za mirovine i nekako je logično da će njima jednog dana mirovine biti niske. S tim što znamo da do prije 10 godina OPG-ovci, znači i članovi i nositelji, nisu bili obavezni uplaćivati mirovinske doprinose. Zato me poslušajte i razmislite o jednoj od najboljih trenutno namjenskih štednji za mirovinu koja se zove dobrovoljna mirovinska štednja. Država takvu štednju potiče s 15% državnih poticajnih sredstava. To znači da na sve ono što vi uplatite tijekom godine dana, država da još 15%. Optimalno je uplaćivati tijekom godine 5000 kuna, pa ćete dobiti 750 kuna od države, koliki je zapravo maksimum tih državnih poticajnih sredstava. I još taj novac onda vaš odabrani dobrovoljni mirovinski fond ulaže na tržištu i donosi prinos. Prinos je zadnjih nekoliko godina iznosio u prosjeku oko 4% godišnje. Do prije nekoliko godina postojale su ulazne naknade ako ste željeli početi uplaćivati u dobrovoljnu mirovinsku štednju. I ta naknada iznosila više od 1000 kuna. Danas je nema. Dakle, učlanjenje je posve besplatno. Nema ni dobnog ograničenja. Možete početi uplaćivati dobrovoljnu štednju već u 18. godini. Ili čak i ranije. Roditelji mogu svojoj maloljetnoj djeci početi uplaćivati dobrovoljnu štednju. Do novca možete od 55. godine. Zamislimo štednju kroz jedno dulje vremensko razdoblje od recimo 40 godina da svaki mjesec uplaćujete po 100 kuna. Ako se odlučite nakon toga na privremeno primanje mirovine, tijekom 10 godina svaki mjesec ćete primati čak 1000 kuna. To je iz dva razloga. Prvi, državna poticajna sredstva na vašu uplatu od 100 kuna mjesečno, što je 1200 tijekom godine dana. Država daje još državne poticaje, 15%, to je 180 kuna. I sve to još vaš odabrani fond ulaže i ostvaruje prinos od otprilike 4% godišnje. Ako možete plaćati i više od 100 kuna mjesečno, još bolje. Optimalno je oko 420 kuna mjesečno, što daje 5000 kuna tijekom godine dana, pa su i državni poticaj onih maksimalnih 750 kuna. Kroz uplate, kroz dulje razdoblje, 30 ili 40 godina, ostvarujete veći prinos i dostojanstveniju mirovinu.